Prema posljednjem popisu stanovništva, visokoobrazovanih u našoj zemlji ima manje od 17%. No Hrvatska ima najveću stopu nezaposlenosti visokoobrazovanih kadrova od svih država Europske unije. I vam donosimo jednu optimističniju priču. 24-godišnja Splićanka Andrea Rasetin, magistrica međunarodne ekonomije i europskih integracija, koja uz ostalo u svom životopisu navodi latino, govori čak 4 jezika, engleski, italijanski, španjolski i ruski, odlučila je, kaže, svoju budućnost uzeti u svoje ruke. 5 godina uložila u obrazovanje, te 4. godinu studija provela u Padovi, na međunarodnoj razmjeni. Nakon završetka studija, aktivna i dalje, bila je na jednom predavanju u Splitu. Ja sam zapravo diplomirala 39. Za 5 dana gospodin Plenković je održao predavanje na ekonomskom fakultetu gdje sam ja, nakon što je on postavio da li ima neko pitanja, ja sam se ustala, predstavila i rekla da sam magistrirala s prosjekom 5.0 i da želim raditi u njegovom uredu. Na što je on ostao dosta iznenađen. No, europski zastupnik Andrej Plenković nije prvi kojem je Andreja poslala molbu. Uputila je svim zastupnicima. No, nijedan nije odgovorio. Međutim, ovog je puta upalilo i dobila je poziv na stažiranje u Briselu. I tako je, kaže, u kratkom vremenu shvatila kako vani sve drugačije funkcionira. Nažalost, za sve nas mlade koji smo dosta obrazovani, mislim da vanka cijene više znanje. Kod većine naših poslodavaca pak primijetila je nešto negativno. Mislim da često poslodavci, možda ih je malo strah od mladih obrazovanih ljudi, jer možda i misle da će im tako uzeti mjesto. Njezina diploma i sve vještine koje je stekla da bi imala životopis koji može konkurirati na tržištu od nekoliko stotina milijuna potencijalnih zaposlenika, jedino što zapravo vani vrijedi. Ondje, sigurno je, rodbinske i političke veze ne vrijede, barem ne mnogo. Najveća je želja ipak povratak u Hrvatsku i prenošenje tih vrijednosti.